Što se tiče svih reprezentativnih muških selekcija, počeo od mlađih kadeta, kadeta, juniora i seniora, pretvorili smo jedan san u činjenicu, a to je da smo nakon toliko godina uspjeli imati redovno radionicu, stručnu radionicu na kojoj smo raspravljali kako bi trebalo raditi u svim selekcijama, ali sa istim sustavom, da imamo ono što sam rekao, prepoznatljivu hrvatsku rukometnu školu koja će se primjenjivati od seniorske reprezentacije, juniorske, kadetske do mlade kadetske reprezentacije.